Opet ta kombinacija, evo sad prilike i 1-0. Konačno je to riješeno. Alan Shearer u 42. minuti, njegova možda i prva prava akcija, prvi kontakt s loptom, nisu ga sada dobro pazili i Shearer je riješio i popravio sve ono što su propustili i Scholes i Sheringham i ostali. Dakle, Engleska s gubitkom Shearera vodi 1-0. Ince, evo prilike za udarac, ali nesebičan Ince, Scholes, sjajan gubitak. Konačno je naplatio Paul Scholes, svoje promašaje iz dosadašnjeg dijela igre i 2-0. Sada je sve jasno ovdje na Stad velodromu. Pobjeda Engleske bit će još uvjerljivija. Paul Scholes, jedan od gubitaka koji će konkurirati za najljepše na prvenstvu.